Zbog ekstremnih hladnoća koje su pogodile Hercegovinu, u Hercegovačko-neretvanskoj županiji odgodila se nastava za sve učenike, koja je nakon praznika službeno trebala početi 9. siječnja. Nastava je odgođena na zahtjev sindikata ravnatelja i roditelja u Hercegovačko-neretvanskoj županiji. Sukladno tome, škole su započele s radom 11. siječnja. U osnovnoj školi Ivana Gundulića redovna nastava započela je u 7:30 sati. Sati su skraćeni na 30 minuta, a učenici između sati imaju 5 minuta malog odmora i veliki odmor 15 minuta, kako je to bilo uobičajeno i prije. Nastava se odvija u prikladnim uvjetima. Najviše zahvaljujući požrtvovanom radu naše tehničke službe, tako da mi nemamo nikakvih problema ni sa grijanjem, ni sa vodoopskrbom, ni sa električnom energijom. Učenici su skoro pa svi došli na nastavu i iznimno su zadovoljni. Tako da specifičnost ove škole je u tome što mi imamo negdje oko 30% učenika koji su učenici vozari, znači oni putuju iz Bijelog Polja, Vojna i Raštana u matičnu školu svakodnevno, tako da smo tijekom jučerašnjeg dana, inače imamo dobru suradnju, iznimno dobru suradnju sa Mostar busom, tako da smo prilagodili red vožnje novo nastaloj situaciji, skraćenoj nastavi. Ravnateljica je zadovoljna odazivom djece u školi. Zbog niskih temperatura izdali su posebnu obavijest roditeljima da spreme djeci užinu kako ne bi izlazili vani. Jednako dobar odaziv učenika i profesora je i u srednjoj građevinskoj školi Jurija Dalmatinca, gdje su nastavni sati također skraćeni, ali je nastava započela u 8 sati. Mislim da je to bio dobar potez što se to uradilo iz razloga da bi se moglo zadovoljiti točan broj nastavnih tjedana, odnosno nastavnih sati i nastavnih dana. I mislim da ovaj nastavni proces teče u zadovoljavajućim okolnostima i tako dalje uz ispravno grijanje. Ipak, u osnovnoj školi Petra Bakule zatekli smo prazne klupe. Iako je po planu nastava trebala započeti, ipak nije. U školi koja broji oko 700 učenika došlo je do tehničkog kvara na sustavu grijanja. Tako da naše učionice nisu dovoljno zagrijane, trenutno je u tijeku popravka kvara i nadamo se da će to biti riješeno tijekom dana, tako da ćemo moći sutra ući u optimalnim uvjetima učionice. A evo ovim putem molimo roditelje i sve ostale za strpljenje, sve informacije koje budu išle iz škole imat ćete na web stranici škole i na ulaznim vratima škole, tako da evo, bit ćete pravodobno informirani. Ukoliko se problem riješi tijekom dana, redovna nastava će se odvijati skraćeno, a početak nastave će biti u 8 sati. Kako će se propušteni sati nadoknađivati, odlučit će ravnatelji škola.